dobrodošli u još jednu emisiju televizije Student. I ovaj tjedan bavili smo se politikom i mladima. Ali, inspirirani nad prosječno visokim temperaturama, nismo zaboravili ni na klimatske promjene. Jutros mi je bilo toliko hladno da sam na faks došla u jakni, a sada mi je toliko vruće da bi se najradije bacila u jarun. Mogla bih i ja s tobom, ali sreća pa sam došla u kratkim rukavima. Možete ga ignorirati koliko hoćete, ali globalno zatopljenje je tu. Gdje su nestala godišnja doba? I zašto je sve kao u stakleniku? Rekord do rekorda. Ovo ljeto padali su toplinski maksimumi, a 3. srpnja bio najtopliji dan na Zemlji ikad izmjeren. Prosječna dnevna temperatura zraka na površini planeta prešla je 17 stupnjeva, a građani klimatske promjene osjete i bez termometra. Pa ja to mogu reći s obzirom da imam puno godina i da sam doživjela godišnja doba prije. Zima je bila zima, snijeg, ljeto je bilo ljeto. Klimatske promjene dovode do toga da, evo, kao što vidimo, u jedan dan imamo 4 godišnja doba. Meni se čini da je vrućlje i da su zime blaže, nema više snijega. Ne sjećam se zadnji put kad sam vidjela da pada snijeg i takve stvari. Da je to zaista tako, pokazuju i mjerenja. Zadnjih 8 godina najtoplije su godine zabilježene na Zemlji. Točnije od 2015. temperature su više od 1 stupanj od onih u predindustrijsko vrijeme. Ani Hrvatska nije izuzetak, pojašnjava nam klimatolog Ivan Gitler. Hrvatska je bila dio tih zemalja gdje su bile vrlo visoke temperature. U kombinaciji sa vrlo niskim oborinama prošle godine, to su bili, nažalost, izvrsni uvjeti za formiranje požara, za formiranje suše, za probleme u proizvodnji hrane, proizvodnji energije. No ne griju se svi dijelovi Hrvatske jednako. Pokazuju to i podaci Državnog hidrometeorološkog zavoda. U obalnom dijelu zemlje najveći porast temperature bilježe Rijeka, Senj, Split i Dubrovnik. A na kontinentu porast od 2 stupnja od 30-godišnjeg prosjeka bilježe Križevci, Gospić i Zagreb. Mediteran se zagrijava brže od ostatka svijeta. Pa je i to razlog, kaže meteorolog Branko Grizogonon, što je Hrvatska u krugu najugroženijih zemalja. Zagrijavanje nije niti je monotono, niti je homogeno u prostoru, nego je raspršeno kao nekakve fleke, kao nekakvi komadići. Međutim, topli komadići dominiraju i na kopnu i na moru i to se ubrzava. Tako da mi ćemo sigurno prebaciti onaj pariški fantomski sporazum za 1,5 stupnjeva Celzijusa do kraja ovog stoljeća. Minemo prema 2,2 stupnja Celzijusa zagrijavanja, globalnog zagrijavanja prizemnog. Pariški sporazum potpisan je 2015. kada je Svjetska meteorološka organizacija tražila poduzimanje mjera kako bi se do kraja stoljeća ograničilo zagrijavanje zemljine površine na 1,5 stupnjeva u odnosu na predindustrijsko razdoblje. Globalna temperatura je već sada na rubu probijanja te granice. U zadnjih 10 godina temperatura se povisila za oko 0,15 do 0,2 stupnja Celzijusa globalno. Što možda ne zvuči puno, što možda i loš termometar ne može ni izmjeriti, ali to je klimatski jako, jako puno, jer treba tu temperaturu pomnožiti sa cijelom površinom zemaljske kugle u stotinama miliona kilometara. Te male razlike, da li se svijet topli 1,5 ili 2 stupnja, nažalost imaju velike posljedice. Imaju posljedice u smislu koliko su štete u poljoprivredi, u razini mora, u proizvodnje hrane, proizvodnje energije. Zapravo smo u fazi da nam svaka ta desetinka stupnja vrijedi. Europski zeleni plan traži da se do 2050. uvede nulta stopa emisije ugljikovog dioksida. To je moguće samo tako da se svake godine apsorbira više nego što se emitira. Tome svakako pridonosi prelazak na električna vozila, vožnja biciklom, korištenje elektrana, solarnih panela. Ali bez očuvanja našeg prirodnog okoliša sve je uzalud. Trebamo ulagati recimo u nove zelene površine zbog previše asfalta, betona i svih tih strojeva koji rade, nama se diže temperatura u gradovima. Ta stvar se može puno ublažiti ako imamo vodene i zelene površine. Šume, recimo, u gradovima su izvrstan način kako praviti hladovinu na prometnicama. Kako to postići? Kada pred našim očima vidimo sve više betona, a sve manje zelenila. Promjena klime dokazana je posljedica globalnog zagrijavanja koje prouzročuje čovjek. I samo čovjek ga može zaustaviti.
zašto mladi ne izlaze na izbore. Kako izgleda jedan dan krojačice iza kazališnih kulisa. Što pub kvizove čini posebnima među studentima. Prepuštamo vas ekipi emisije Studentska posla. Dobrodošli u Studentska posla, emisiju televizije Student. A što su naša posla? Nisu samo brige oko kolokvija, ispita, seminara i poslova preko SEA. Mi imamo raznolike interese. Za početak vas vodimo na pub kviz, gdje vas čeka lovac Krešo. Recite kada ste spremni. Može. 17.30, da kvizate o poz 18. Pub kvizovi pojavili su se davnih 70. godina prošlog stoljeća u Velikoj Britaniji. Danas su postali nova prilika za upoznavanje i druženje ljudi. A mi smo u klubu Rokom, koji je poznati po jednom od među studentima popularnom pub kvizu. 2017. glumljeni u Hrvatskom dječjem igranju. To je jedan internacionalni fenomen. Evo, zadnje 3-4 godine, svake godine sve više popularno. Možemo reći da onda to ima određen snowball efekt. Otprilike u zadnje godinu dana možemo reći da zaista se publika udvostručila, što vidimo po našoj posjećenosti kvizu. Za posjetitelje pub kvizova to je prilika za druženje, ali i testiranje znanja. Mladi idu na kvizove preko tjedna i obično u istim ekipama. A kako nam kaže studentica Vita, stalno treba biti u toku sa zbivanjima. Pa da, zbog kvizova pratim aktualne novosti u svijetu i zbog njih onda istražujem što će se desiti. Prema podacima iz 2022. samo na području grada Zagreba je aktivno djelovalo preko 70 pub kvizova. Poznavatelj kviz scene, poznati lovac iz Potjere, a u slobodno vrijeme voditelj pub kviza u Roku, kaže da je sada već i nemoguće prebrojati sve ovakve događaje. Ali da je brojka zasigurno veća. Mogu reći da naravno cijelu scenu je teško obuhvatiti, jer sad to je stvarno već teško pratiti, ali da, nekako pogotovo studentska populacija s zadnjih godina, naročito nakon korone, kao da to još dodatno buja i jednostavno ne mogu uopće zamisliti dok to sve može ići, vjerojatno onoliko koliko ima kafića. Mladi prema istraživanjima često sudjeluju u ovakvim aktivnostima, kako bi stekli nova poznanstva, kvalitetno se družili i pokazali znanje. Pobjednička ekipa s kviza u Roku nastupa pod imenom Plesna škola Stephena Hawkinga, a za svoj uspjeh nema poseban recept. Da, znači, svaki drugi tjedan dolazimo na ovaj pub kviz, a tu i tamo još odemo na poneko drugi, da, ako imamo vremena i to. Pa uglavnom je, ali tu i tamo dovedemo još prijatelja, kolegu i slično. S obzirom na sastav publike, često treba prilagoditi pitanja. Tini Andriš organizira i vodi kvizove na više lokacija u Zagrebu, pa zna i kako reagira publika u Out Gardenu, gdje većinom dolaze mladi. Evo, ja se trudim oko toga ubaciti, recimo da na svakom kvizu se trudim da budu bar, ne znam, oko 5 onak ha-ha pitanja, ajmo reći. Što ste danas mogli vidjeti, pokušamo baciti neki humor, neke fore, nešto što će ljudi nasmijati, ono da nije sad sve suhoparno, pitanje, odgovor, znaš, ne znaš, nego eto, stavljam i hintova i svačega da ipak neko ko možda ni ne zna može zaključiti ili da može preko više stvari zaključiti da će se raditi, tako da. Ja konkretno, meni je to malo teže s obzirom da evo, ja baš primjećujem da postajem pomalo boomer jer nekako sam sad u toj već generaciji koja ne prati tu modernu pop kulturu, ali recimo upravo ovaj kviz sad, tu radim sa dvojicom mlađih kolega koji onda ipak prilagode te neke dijelove pop kulture koji su recimo meni slabije poznati. Mlade najviše zanimaju kategorije poput filmske, pop i televizijske kulture, ali teme mogu varirati od osobe do osobe. Pa evo, gledano na kategorije, neke najdraže koje bih izdvojio su svakako, dakle, zemljopis, geologija, rudarstvo, pošto su mi to kategorije srodne struci i najviše se interesiram za njih. Ne znam, uz to možda izdvojio bih povijest. Za one koji se još nisu odvažili za odlazak na kviz, voditelji imaju savjete.
Pa evo, cilj je zabaviti se, tako da ako imate osjećaj da ne znate puno, uvijek ćete se ugodno iznenaditi, znate sigurno više nego što mislite, a pitanja pokrivaju zaista sve teme, tako da kada imate petero članu ekipu, nema šanse da ponešto ne znate. Nije to sad neko, niti si u školi, niti na faksu da ćeš biti ili kažnjen ili nešto ako nešto ne znaš ili ako ti nešto nije točno, nego jednostavno ono, provjeriš svoje znanje, zabaviš se, nadopuniš znanje, vidiš neke stvari, naučiš. Što se tiče ažurnosti, pa ono, svakako ću još nastaviti upijati informacije, jer ono, ovo definitivno nije zadnji pak mislim na kojem se pojavljujem, a ono, htio bih poboljšati malo večerašnji rezultat, pa ono, svakako još malo koja knjigica, internet, surfanje, ovo ono, što više informacije da upijem da što bolje ovoga budu rezultati na idućem pak vizu. Sad kad ste saznali sve o ovom fenomenu, nemate više šta čekati. Prijavite vi svoju ekipu na pub quiz. Naš Adrian svašta zna i ima posla na pretek. Snima, vodi emisiju, a u satiričnoj rubrici Agenti TVS-a s kolegicom Mijom pokušava studentima pomoći u odgovoru na sva pitanja. A zašto ovaj put ne bih Mija postao poznati političar? Miju i Adriana, zovite sad! Dobro, gdje je ovaj Adrian? Zna da mrzim kad ljudi kasne i njega i dalje nema. Doslovno gdje je, imali smo... Edu. Barem imamo poziv. Halo? Bog mi ja. Di si? Čekam te. Oprosti, ali razmišljao sam, bio sam doma i jednostavno ova karijera TV agenta. Ne pristaje mi, ne ispunjuje me. Želim se ukušati u nečem novom, probati nove stvari. Dobro, a jel imaš neku ideju što bi to moglo biti? Pa iskreno, politika. Mislim da bi u tom bio dobar, ali zato mi treba tvoja pomoć. Pod hitno. U redu. Mislim da bi ti to čak i pristajalo, dobro. Pa mogu ti dati par savjeta. Mogli bi se naći kroz par minuta. Super, vidimo se za onda 20 minuta. Znači, opet ćeš kasniti. Korak 1. Izgradite egomanijakalni kompleks. Prvi korak u postizanju političke slave je izgradnja egomanijakalnog kompleksa. Uvjeri se da svaki put kada se pogledaš u ogledalo vidiš budućeg predsjednika ili premijera. Ali zapamti, politika nije za one sa slavim srcem ili skromnim egom. Korak 2. Moraš naučiti umjetnost govora bez ikakvog značenja. Retorika je tvoj najbolji prijatelj u politici. To je ključno za politički uspjeh. Korištenje fraza poput radimo na promjeni bez stvarnog sadržaja može ti donesti političku slavu. Korak 3. Stvori bazu sljedbenika. Nema političara bez baze sljedbenika. Bilo da su to tvoji rođaci, prijatelji ili plaćeni statisti. Tako ćeš si stvoriti pouzdanu bazu sljedbenika koja će ti pružati podršku u tvojem putovanju prema političkom vrhu. I jesi li uspio usvojiti savjete koje sam ti dala? Jesam, ali si razmišljam ako ih se budem pridržavao, zapravo neće biti nikakva promjena. Sve će samo nastaviti biti isto. Da, upravo si. Zato je jako važno da svi građani ove godine izađu na izbore i ispune svoju građansku dužnost. Te glasaju za koga? Normalno za tebe. Ma baš ste pretjerali. Pa mi bismo kao ozbiljna studentska emisija trebali potaknuti mlade da izađu na izbore, a ne ih obeshrabriti. Mladi i ovako i onako ne glasaju. Idemo provjeriti. Ja ću izaći na izbore. Ja ću izaći na izbore. Ja ću izaći na izbore. Mladi su uz radničku klasu i slabije obrazovne građane prema istraživanjima populacija koja najmanje izlazi na izbore. Ovi studenti politologije smatraju da su više upućeni u demokratske procese, pa samim tim i više zainteresirani za sudjelovanje u njima. Mislim da na nama leži određena dužnost da ta znanja prenesemo na druge, jer političko obrazovanje u Hrvatskoj možda i nije na jednoj mjeri koja bi osigurala da se to samo od sebe perpetuira.
Pa mislim da smo svakako u prednosti, barem u toliko što nas politika više zanima. Dakle, više ćemo biti involvirani u samu i češće ćemo izaći na izbore, češće ćemo znati koje su naša prava i na kraju dana i dužnosti. Da, apsolutno je važno da se izađe na ove izbore, da se pokaže da Hrvatska je zemlja koja ima demokratski aktivne ljude, zemlja koja ima ljude kojima je stalo do nje. No zašto od izbora do izbora statistike pokazuju da mladi u tako malom broju iskorištavaju svoje demokratsko pravo? Mladi politolog Bartun Vuksan-Ćusa kroz svoje istraživanja traži odgovor na to pitanje. Da, i to je to zapravo prvo objašnjenje, to je objašnjenje životnog ciklusa. Jel? Da su naprosto u fazi životne tranzicije, prve velike životne tranzicije koja je karakteristična za to životnu dobu. Dakle, prelazak iz svijeta adolescencije u svijet odraslost. A druga je ta generacijska priča koja govori da zapravo generacija 90-ih i generacija milenijalaca u Hrvatskoj, pa i generacija Z, manje glasa zbog toga što je odrasla u kontekstu koji je, pogotovo kod generacije Z, bio više depolitiziran. Istraživanja pokazuju da mladi imaju sve manje povjerenja u političare, a to potvrđuju i studenti politologije. I što je po meni krucijalni faktor, je to da su mladi povezali politiku sa nečim što je prljavo, što je loše. Došli smo zapravo ne do političke borbe, nego do političkog prepucavanja koje je na nekoj individualnoj bazi između njih samih. Veliki dio problema, kažu naši sugovornici, leži i u obrazovnom sustavu koji ne priprema mlade za političku participaciju, te oni postaju apolitični. To je onda liberalna demokracija u obrazovnom odgojnom sustavu treba postati vrijednost po sebi i trebamo je kao takvu predstaviti mladim ljudima. Jer ako ih mi ne predstavimo, dakle, ako ih mi ne socijaliziramo za demokraciju, ako ih ne učimo demokraciji i o demokraciji, da je to cilj, sredstvo i ideal, to će raditi neki drugi agensi u njihovom životu koji ne moraju nužno biti osvješteni o demokraciji. A najveći problem koji ja mislim da mladi imaju, uključujući mene, je to da smo u zabludi da mislimo da možemo biti izvan politike. Naravno, najlakše se ograditi od bilo čega, reći ja sam apolitičan, ne želim imati veze s time, pogotovo ako postoji neki osjećaj letargije, razočaranosti, apatije, ali upravo to je način da se još više ubacimo u tu politiku. Jesu li mladi ove godine više zainteresirani za izborne procese? Je li ih burna izborna kampanja motivirala da ipak daju svoj glas nekoj političkoj opciji i zastupaju li stranke i njihove interese? Izaći ću na izbore. Planiram izaći na izbore. Pa ja planiram izaći na parlamentarne izbore. Izaći ću na ovogodišnje izbore. Ja još ne znam trenutno ću izaći na izbore. Iskreno ne znam još. To ću još ću odlučiti. Smatram da većina političkih opcija smatraju da smo mi nedovoljno pametni da shvatimo neke teme, pa na njih samo kroz neke floskule i minimalizme pokušavaju progurati. Od feminizma do ženskih reproduktivnih prava, što mislim da treba jako puno govoriti, do abortusa i prava žena na pobačaj. Možda mislim da u našoj državi najveći problem korupcija i da se na tome treba raditi, ne samo u smislu određene političke stranke, već na cijeloj političkoj sceni. Mislim da bi se trebali možda malo više nekako kandidati usmjeriti na to što će biti nakon izbora, a ne kako pobijediti protivnika. Ne bi htjela neko prepucavanje, nego bi htjela stvarno da se lipo predstavi šta koja stranka nudi, koji je njihov plan temeljni. Ono, kad otvorim to, budem 5 minuti pa svi nešto se vriđaju, prepucavaju, bude baš grezo. Sudeći prema ovim mladim ljudima, možemo zaključiti da će političke opcije morati promijeniti svoje pristupe, znati iskomunicirati svoje ideje, jer političke trzavice i predstave nisu nešto što ove mlade motivira da izađu na izbore. Dosta je politike za danas. Ipak nećeš biti političar. Ne, ja sam ti više umjetnički tip. Moda, kazalište. Onda imam pravo mjesto za tebe. Mislim da mi nije dobro. U prostorijama nasuprot zagrebačke komedije smjestila se kazališna ženska krojačnica Ružičastih zidova. Kostimi koji plijene pažnju na kazališnim daskama nastaju upravo ovdje. Meni kad kostimograf dođe sa skicama, razgovaramo o skicama, me traži materijala, dogovorimo se kakve ćemo krojeve izvaditi. Znači, na meni je to što mi donesu, ja moram skrojiti, pripremiti i onda taj posao... Prenijeti na mene. onda ga ti šivaš. Onda ja dalje šivam, znači kostime, ide dalje probe, znači prva proba. Pa zajednički obavimo probu.
Ovaj tim čine Ivana, Kristina i Vesna. Put ih je sve tri naveo u kazalište i premda to nisu očekivale, zaljubile su se u taj naporan, ali istovremeno bajkovit posao. Ivana, voditeljica krojačnice, ovdje je već 24 godine. Iskreno, ja sam htjela biti frizerka. I nisam, znači, te godine upala u frizersku i upisala sam se u tekstilnu i evo neko divno čudo. Nakon srednje škole sam došla tu raditi i ostala sam tu i obožavam jednostavno taj posao. Nisam ni znala da postoji takav posao. Ja sam prije šivala po mjeri, jer, kažem, radila po dućanima, sve. Ali sada bih rekla da, ne znam, u kazalištu ima krojačnica, di se šivaju kostimi, da. To kakvi kostimi. Evo, nisam znala uopće da to postoji. Ništa ne može zamijeniti osjećaj kada svoje kostime napokon vide na sceni. Za musical Ljepotica i zvijer kroz njihove ruke prošli su metri i metri materijala. Na Ljepotici da smo uspjeli pogledati, onda smo plakali lijepo. Da, da. Kak su prekrasni, kak je i scena prekrasna i kostimi i sve, stvarno smo bili onako. Onda smo skužili, joj, eto, zašto smo se napatile, zašto smo toliko radile. Upravo se rade kostimi za komediju Zapetani interes španjolskog dramatičara Benaventea. Kostimima se vraćamo na početak 20. stoljeća, a za 3 tjedna sve mora biti gotovo. Rasvjeta, rekviziti, glazba. Mare, tu se snima! Ja znam da vi znate da u ovom nizu ipak nešto nedostaje. Svi znamo da je kostim vrlo važan element svake predstave. Međutim, nekim je glumcima toliko važan da se sa svojom ulogom ne mogu saživjeti, to ga ne odjeru. Usudila bi se reći, ima neki glumci koji kažu ako nemaju kostim, ne znaju glumit. Traže uvijek prije kostime. Da. Doslovno onda si naprave ulogu kad se obuku kostim. Ipak, kao i u svim ostalim bajkama, nije sve posuto laticama ruža. Posao u krojačnici je težak, a natječaj za posao ne nailaze na velik odaziv, osobito kod mladih. Krojački posao je nešto drugo od onog što bi oni željeli, tako da... Mm-hmm. Znači, nema baš interes za krojački posao. Da. Kod nas je ono specifičan taj posao, jednostavno nije to samo krojenje, to je odlazak na predstave, to su zapravo dvokratno radno vrijeme, putovanja, netko želi odraditi svojih 8 sati i to je to. Za ove žene ovo nije zanat, ovo je također umjetnost i stil života. To ne mogu promijeniti mali honorari, niski budžeti, stiska s vremenom, a ni manja posjećenost kazališta. Sada kada znamo gdje možemo provjeriti svoje znanje, za koga glasati na izborima. Gdje nastaju čarobni kazališni kostimi i gdje im pronaći trešnje na Trešnjevci. Došlo je vrijeme da se odjavimo i da i mi malo odemo u noćni život. Gledajte i dalje svoja studentska posla. Radni tjedan polako završava. Naravno, to znači da se i zadnja ovotjedna predavanja na fakultetima bliže kraju. Studenti zasigurno jedva čekaju opustiti se i nakratko zaboraviti na sve obaveze. Evo, kombinirali smo danas malo ovoga sport i pivicu, ja i moj prijatelj, tu smo na ribnjaku, družimo se, malo pričamo o tak dogodovštinama i to, na poslu i tak mladenački život. Kasnije ćemo možda van negdje vintage močvara, vidjet ćemo ovoga, možda padne neki Kawasaki trip u tvornici, ali da. Pa tu smo s pesekima i napravili smo si piknik, a ja inače volim izlaziti u močvaru. Evo, baš danas idem. Kako to da ste izabrali baš ovaj park? Pa zato jer nam je oboje najbliža lokacija neka, da zajedničko se družimo i pijemo. Kod njemu je sestra doma pa ne možemo, kod mene su moji cimeri doma pa ne možemo, pa nam je ovo neki middle ground. A kako to da niste negdje u klubu, u kafiću? Pa jednostavno, cijene su trenutno previsoke i mi ne zarađujemo dovoljno da bi mogli sebi sad isfinancirati cijeli izlazak, da trijezni dođemo i pijani izađemo iz kluba. Jednostavno, to je preteško za naš novčanik. I cure, idete negdje van večeras? Pa tu trga. Da, tu, da se prošetemo malo. A samo ste u šetnji, ne idete u klub? Ne. Ne, ne. Aha. Dobro, inače ovako volite negdje? Pa da, klub. Pa malo s trendovima je to, da. Best, H2O, galeri i tako. Uputili smo se u grad, šetnicu, idemo na kavu, idemo u Cookie Factory. A posle toga ćemo sigurno u bunker ili tako neko mjesto. Mm.
Bila je ovo ekipa emisije Studentska posla. A mi ipak nećemo u noćni život. Barem ne odmah. Nekako mi bolje paše sport. Naš kolega Matija Pavlic pokazat će vam da fakultet i profesionalni sport mogu ići zajedno. Da zakružimo tu priču, ali isto tako mora biti efektan. Matija Pavlic, 20-godišnji student novinarstva na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu i profesionalni košarkaš zagrebačkog KK Dinama koji igra u najelitnijem rangu hrvatske košarke. A fakultetske obaveze i dva treninga na dan često je teško uskladiti. Dok ti znaš, dok sjediš, slušaš predavanje, dok znaš da moraš ići raditi neku fizičku aktivnost 3 sata, onda se recimo opet vratim, to onda bude malo napornije. A da može biti naporno, uvjerili smo se i sami. 7 je sati ujutro i dok neki još nisu ni popili svoju jutarnju kavu, Matija stiže u dvoranu kako bi odradio svoj prvi trening u danu. Rešutiram, odradim neke situacije iz igre, čisto onda da se prokrvim i da budem odmorni, jer neke treningu spava mene razbudi, recimo. Motiva, ističe, nikada nije nedostajalo. Ja vjerujem da svakim danom u dvoranu ako dođeš, ako radiš ispravne stvari, ako ne radiš bez veze, ako si skoncentriran, motiviran, napreduješ, ne vidi se to odmah, ne vidi se ponekad niti u par mjeseci, ali dugoročno, ja vjerujem da je neki napredak koji ti u konačnici donosi i bolju poziciju, da odeš u bolje ekipe i onda da igraš, što je san, ja mislim svih, da igraš pred punim tribinama i to, pa onda dok se tu sliku staviš u glavi, onda nije problem. Kada su u pitanju fakultetske obaveze, njegov trener izlazi mu u susret. Pokušaj je u biti sve naše sportaše tjerati na neki način da odrade, da upisuju faks i da žele obavljati te svoje obveze. Klub izlazi u susret na način da kroz kakvu god potvrdu možemo izdati ili u dogovoru sa faksom omogućujemo im olakšavanje tih fakultetskih obveza. A ako se uz treninge faks dodaju utakmice, to sve skupa zna biti previše. Često mi se znam dogoditi ovoga, da jednostavno pregorim da sam gotov od svega, ali opet to je sastavni dio toga. Znao sam od početka kak će prilike izgledat, ima dana kad je super, ima dana kad je jednostavno previše. Riječ je tu o golemoj volji, predanosti i disciplini. Kroz godine sam se dosta toga morao odreći, pogotovo kraj srednje, tako ajmo reći drugi, treći srednje, kad sam shvatio da bi mogao odreći neku ozbiljniju. I dok za većinu studenata vikend znači odmor, za Matiju je to vrhunac tjedna i prilika da sav uložen trud na treninzima pokaže i na parketu. Jasno je da u tako gustom rasporedu jedna stvar mora ispaštati. Najčešće je to slobodno vrijeme i studentski život. Pa slobodno vrijeme nije toliko često, ali opet ima ga, nađe se, neki dana više, neki dana manje. Ja osobno najviše preferiram onda to iskoristiti, pogotovo sad dok dođe lijepo vrijeme, otići na kavu malo za razbiju brigu. Talent, disciplina i volja za uspjehom su tu, a na Matiji je da nastavi naporno raditi kako bi mu se svi snovi ostvarili. Stigli smo do kraja još jedne emisije televizije Student. Ako ste propustili neku od naših emisija, možete je potražiti na društvenim mrežama ili na YouTube kanalu. A mi se ponovno vidimo za tjedan dana. Bok!